Unutrašnjost, osim salona, nudi 3 kabine i 2 toaleta. Ova verzija na račun 2 sanitarna čvora previše gubi na udobnosti. Oba toaleta su relativno tjesna, a bez dodatnog prostora za odlaganje stvari. Vlasnička kabina je vrlo mala, a bez toaletnog prostora mogla bi biti veća i ponuditi pravi luksuz. Zbog dvaju tjesnih toaleta manji je i salon. Srećom, dizajn interijera možemo urediti po vlastitom izboru i prilagoditi svojim potrebama. Na račun prostranog kutnog sjedala, skiperski stol je malih dimenzija. On je stisnut između kuhinskog bloka i skladišta. Uz nešto manje, ali još uvijek dovoljno veliko kutno sjedalo, nalazi se navigacijski stol normalne veličine. To je u vrijeme elektroničkih komunikacija posebno važno, jer se obično koristi kao računalni stol i mobilni ured. Polica i ormara ima dovoljno čak i za duga krstarenja. Za dobru atmosferu zadužena je moderna i učinkovita LED rasvjeta. Na ovom modelu vlasnik je odabrao kabinu koja je prostrana, samo je ormar nešto manji. Kabina je dobro osvjetljena i prozračna. Na suprotnoj strani je prostrano skladište s premalim ulazom, a nedostaje mu i ulaz kroz klupu u kokpitu, što bi olakšalo pristup i povećalo iskoristivost.